sladoled torta sastojci potrebno je 1 ke belog krem šlaga mleko za mučenje šlaga 350 g mlevenog plazma keksa 300 g krema preliv od višanja 300 g višanja 3 vršne kašike gustina 3 kašike vode 150 g šećera dekoracija 350 g krem šlaga šarene mrvice za dekoraciju priprema preli Prvo napraviti preliv da bi se ono ohladio umeđu vremenu. Očišćene višnje ocediti od soka. Je to radim rukama. Dobijeni sok staviti na špored da provri. Dodati mu šećer. Dok ne provri, umešati gustine sa vodom i dodati u sok kada počne da vri. Kuvati kratko uz stalno mešanje. Ostaviti sa strane da se dobro ohladi. Za ti vrijeme umutiti šlag sa mlekom. Šlag mora da bude čvrsto umućen. Podeliti šlag na tri jednaka dela. U jedan deo dodati mleveni keks, u drugi deo dodati krem, a treći dan ostaje beo. Slaganje torte se radi u nekoj dubljoj posudi koja je obložena providnom folijom. Ređati sljedećim redom, beli šlag, pa se stavi fil od višnje, zatim se smesa stavi u zamrzivač na 10 minuta da se smesa malo stegne. Nakon 10 minuta staviti šlag sa kremom i preko njega fil od višanja. Ponovo vratiti u zamrzivač na 10 minuta. Kada se stegne smesa, stavlja se šlag sa keksom. Tako završena torta ide u zamrzivač da se smrzne oko 2 sata. Nakon tog vremena tortu izvaditi iz zamrzivača, prevrnuti na poslužavnik i dekorisati šlagom i šarenim mrvicama. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.